Osijeku suprotna situacija. Nekoliko mladih IT tvrtki ne može naći dovoljno zaposlenika. Pokrenuli su zato projekt Osijek Software City, te se nadaju da bi Slavonija mogla postati Hrvatska silicijska dolina. Marina Bešić-Đukarić i Antonija Zavada. U Osječko-baranjskoj županiji živi više od 35.000 nezaposlenih, pa ova rečenica zvuči kao iz nekog paralelnog svemira. Mi smo do neki dan praktički imali otvoren natječaj za, primali smo 3 ljudi, na kraju smo zaposlili 2 ljudi, jer treću dovoljno kvalitetnu osobu nismo našli, a mogli bi komotno i još ljudi zaposliti. 5 osječkih IT tvrtki zato pokreće projekt Osijek Software City. Svi proizvode, rastu, šire se, izvoze i trebaju radnike. Dakle, mi smo od inicijalna 2 čovjeka danas na 9 ljudi praktički u godinu dana, što je za nas bio ogroman skok i definitivno ćemo u skorijoj budućnosti još zapošljavati. Zato je cilj projekta privući zaposlenike, ali i objasniti koje su tražene vještine, usmjeriti mlade prema tehničkim znanostima, te dugoročno staviti Osijek na IT kartu svijeta. Dobro se to radi, vidio sam da sam sa dosta tehnologija upoznat, ali ima tu još neke stvari koje moram dodatno upoznavati. IT industrija u Hrvatskoj zapošljava oko 44.000 ljudi, a uz male tvrtke za novim ljudima ove godine vape i one velike. Ono što znamo od podataka je da 56% poslodavaca će zapošljavati nove ICT stručnjake, što je zaista ohrabrujuće, i podatak o tome da neće biti otpuštanja u ovom sektoru je ponovo potvrđen. No problem je što u školama pada interes za programere i informatičare, pa Europa očekuje da će joj za 3 godine nedostajati i do 700.000 IT profesionalaca.